Odlukom općinskog načelnika općine Kalnik. Neki koji bi to ukidali. Dosta sam o tome govorio i razmišljao i ovih godina i ovih mjeseci i već godinama u stvari. I složio bi se u biti s onim što je rekao. I stalno to ponavljam. Međutim, ne bih toliko precijenio one koji imaju, kako ste rekli, tu agendu ili agendu. Jer agenda je nekakav razrađen plan, koncept, nešto što je provedbeno, postavljeno, nešto što će se odvijati. Isto, to treba ukinuti, to treba srezati, to treba smanjiti, to su lokalni šerifi i tako dalje. Mislim, ruku na čelo, kogod kad je bio mali se igrao kauboja, indijanaca ili bilo čega, htio je biti šerif. Kad smo se igrali Nijemaca i partizana, ja sam htio biti šerif. Gdje Nijemac i partizan, nego šerif. Dakle, šerif nije ništa loše, šerif je borac za pravdu, šerif je ponosni nositelj srebrne zvijezde i ako ga je njegova zajednica birala, a šerife su birale zajednice, pionirske, naseljeničke zajednice na jedinom zapadu i na srednjem zapadu, šerif je pozitivan lik. Bitno je samo da to ne budu lokalni razbojnici, ali za to već odgovara netko drugi i to je već pitanje nekakve kulture, države, demokracije, odnosa među nama. Dakle, u ovih 20 godina ili 15 godina koliko se bavim nekakvom takozvanom višom politikom, što god to značilo, ja još uvijek nisam ni u jednoj većoj grupi ljudi. Kada bi se povela rasprava o tom ukidanju općina, vidio tu jednu plaku, ali ipak nekakvu rukicu koja bi se prvi javila za red i rekla, evo, ovu moju općinu treba ukinuti. Ta ruka još nije zamahala, nije proparala zrak. To je dobar oblik samouprave, on nema veze s tim koja je stranka na vlasti, niti pogoduje posebno, ili čak uopće ne pogoduje niti jednoj stranci. I ja jesam često svugdje po Hrvatskoj, kak se veli među ljudima, gledam, slušam, vidim, znam, vodio sam vladu, bio sam odgovoran za projekte, za veliki novac iz ove ceste, kaj nema 2 km kojim bi se htio sljedeći put dovesti. Dakle, općine ne treba dirati. Općine, gradovi kako su postrojeni, dobre su. Koristite svaki euro iz europskih fondova ili neće dugo. I nijedna država se iz tih fondova nije razvila do te mjere da bi od Mađarske postala Austrija. To se neće dogoditi ni s nama, ali to nam mora biti cilj. A da ostanemo Hrvatska i ono što jesmo, i onaj identitet koji jesmo, i ono što jesmo, i po čemu jesmo to što jesmo, i sad sam počeo filozofirati i gnjaviti, pa ću skratiti. Ali kad čujem, a čujem često, da se radi s djecom i da djeca govore zavičajni jezik, onda mi uvijek smeta kad se to nazove dijalektom, jer to zvuči kao nešto što je s greškom nekom. Dijalekt, znaš, on ti govori dijalektom. To je poseban jezik za sebe. Kajkavski i čakavski, i po otocima, po obali, gdje čakavski još drži i pruža otpor nadiranju, nemilosrednom nadiranju službenog jezika štokavskog, i ovdje kod vas gdje je kajkavski poseban jezik, to nije nikakav dijalekt. Čuvati to znači čuvati svoju dušu, ono po čemu jesi, to što jesi, jer kad budemo svi isto govorili, onda ćemo postati jedna velika nepregledna biomasa. Moramo se razlikovati i moramo čuvati svoje razlike. To je službeni jezik. I zato duboko poštovanje i kapa dolje onima koji rade s djecom i koji ih podučavaju i koji ne dopuštaju da to padne u zaborav. To je važnije od Europske unije, to je važnije od europskih fondova, jer Hrvatska će postati ili neće postati uspješna i bogata zemlja. Bogata, puno novčanika. To nije šala, to je ozbiljna stvar i to je naš cilj. To je naš cilj. Sve drugo je samo sredstvo. I Europska unija i NATO, to su neki dodaci hrani i pomoćna sredstva da bi ova zemlja bila ono što je željela biti. A to je svoja na svome, sigurna u sebe, sigurna odakle dolazi, nikome na putu, ali isto tako
bez ikakvog straha pred novim izazovima i pred nekim novim putem koja sama sebi zadaje. Nitko drugi. Ni Brisel, niti prije nije Beograd, Pešta, Beč, samo mi na svome. Još jednom sretan dan općine.